Slijedili. Vidite, svijet je takav kakav jeste. Legenda govori da je Gospodu Bogu trebalo 7 dana da stvori svijet. A stvorio ga je, mogao ga je stvoriti samo na sliku i priliku čovjeka. A kakav je taj svijet? Najvredniji i najplemenitiji što može biti, sa najvećim moralnim, etičkim, kulturno-znanstvenim vrednotama. Ali i u isto vrijeme i najnesavršeniji, najopakiji, najnesretniji. Da ga je teško zamisliti da može biti gori i opaki. Ali nema drugog, niti plemenitijeg, niti ovog opakog. Tome, to je taj i takav svijet. I što u tehničkom civilizacijskom smislu više napreduje, to ne isključuje one negativnosti. A naša Hrvatska je sastavni dio toga svijeta. I taj i takav svijet također utječe i na Hrvatsku i sa svim svojim pozitivnostima i negativnostima. Nažalost, moja mladost i djetinjstvo nije bilo, da tako kažem, veselo. Ja sam ostao bez majke u 7. godini. A sa 2 mlađe braće. Prema tome, od 7. godine na svoj način trebao sam biti onaj koji je i brinuo o toj. Otac je bio neprestano u političkim borbama protiv šestosvječanske diktature, protiv te protohrvatske Jugoslavije. Otac mi je rekao: sine, budeš li kao i druga pokojna gospoda, koji dok su mladi su napredni, slobodomni, a kad završe škole onda postaju narodni kolikože. Ne dolazi mi prevaći. Imamo zemlju, jednu od ne samo najljepših, o čemu nam pjeva himna, najsvetija pjesma, nego imamo zaista zemlju koja na malom prostoru ima toliko raznolikosti i toliko bogatstva kako malo koja zemlja na kugli zemaljskoj ima. I sav se problem svodi na to da stvorimo pravno-politički sustav takav da bi se svi staleži, svaki čovjek, čitav narod mogao razvijati u slobodi, u demokraciji, ali isto tako treba nam velikih napora u jednoj duhovnoj preobrazbi. Jer to što hrvatski narod nije imao potpune suverenosti tijekom 1000-godišnje povijesti, što je imao, zadržao je i nacionalnu i državnu samobitnost, ali okrnjenu, ipak uvijek podređen u nekoj mjeri višenacionalnim državama. To je ostavilo u psihi hrvatskih ljudi nešto što se osjeća kao nedostatak. Mi moramo, hrvatski čovjek, u cjelini hrvatski narod mora shvatiti da to kakva će hrvatska država biti ovisi od svakog hrvatskog čovjeka, od čitavog hrvatskog naroda, od svih građana Hrvatske, a ne više ni o kome drugome. Ali da elemente te državnosti u svim, od simbola do sveukupnog državnog ustroja i gospodarskog ustroja moramo izgrađivati i da se od toga ne može odstupati. Veoma je znakovito da mnogi na političkoj sceni i u Hrvatskoj i u svijetu nisu razumjeli da je hrvatski narod na tom putu izlaska iz socijalističkog sustava, iz bivše Jugoslavije, da je hrvatski narod doživio svojevrstan nacionalni preporod
koji je i bio osnovom i potkom svih pobjeda koje smo izvojevali. Preporod koji je zaista ujedinio po prvi puta u povijesti i domovinsku iseljenu Hrvatsku, sve hrvatske krajeve, sve hrvatske staleže. I to ne kao frazu, nego kao činjenicu. Zbog toga je i taj hrvatski narod bio spreman da uloži žrtve i zbog toga smo bili kadri da na stranu Hrvatske predobijemo i one koji su bili protiv Hrvatske i oni koji su željeli neki drugačiji poredak i neke drugačije ljude. Želimo Hrvatsku koja će biti u službi hrvatskih ljudi, hrvatskog naroda, svih građana Hrvatske. Prema tome želimo Hrvatsku zemlju sloboda, zemlju demokracije. Želimo, ali znajući da demokracija i sloboda ne znače i ne smiju biti anarhija i neodgovornost, nego u kojoj će građani biti svjesni da imaju prava u svojoj državi, ali i odgovornosti prema svojoj državi. Želimo Hrvatsku blagostanja, sreće njenih ljudi. Želimo Hrvatsku koja će po svom razvitku i tvarnom, materijalnom i duhovnom biti u prvim redovima slobodnih naroda svijeta. Ako mi je nešto žao mi je što takav moj otac je doživio tragičnu sudbinu, a što nije doživio sa mnogim drugim ljudima. Onda bih želio i to da u toj slobodnoj demokratskoj Hrvatskoj bude što manje takvih primjera da bilo koji hrvatski čovjek, normalan, razuman čovjek, ne bi morao reći da nije želio takvu Hrvatsku. Ta i takva naša Hrvatska, kako smo stvorili, bila je takva kakva je mogla biti. A nismo našli neku drugu Hrvatsku, nego li Hrvatsku koja je sastavni dio prilika u kojima je do tada živjela ne samo 70 godina u bivšoj Jugoslaviji, 40 godina u komunizmu, nego i stoljećima. I koja živi i trpi i pozitivne i negativne utjecaje suvremene civilizacije.